No, Varaždin se osim mažoretkinjama u svakom slučaju može pohvaliti još jednom društvenom strukturom, odnosno vatrogascima. Poznata je dakle ta višestoljetna tradicija vatrogastva u ovome gradu, a evo Muzej hrvatskog vatrogastva prigodnim programom proslavio je 5. godišnjicu rada. U Varaždin je tom prigodom stigao i glavni vatrogasni zapovjednik Slavko Tucaković, koji je najavio i planove za daljnji rad. Muzej hrvatskog vatrogastva u Varaždinskoj ulici Baruna Trenka jedini je prostor u Republici Hrvatskoj sa stalnom izložbom eksponata iz bogate i duge povijesti hrvatskog vatrogastva i zaštite od požara. Svoja je vrata otvorio 2014. godine, a proslava 5. godišnjice rada održana je uz bogat program u okviru kojeg se mogao razgledati i stalni muzejski postav. Tu su vatrogasne pumpe, ručne vatrogasne pumpe, vatrogasne odore, kacige. Imamo u fundusu preko 500 znački i medalja, veliki broj dokumenata, knjižnicu sa nekakvih 400 knjiga. Prve nekakve segmente organiziranog vatrogasa možemo pratiti od staroga Rima, ali prava priča počinje sa Varaždinom i sa Rijekom u drugoj polovici 19. stoljeća, a tu priču kroz dobrovoljna vatrogasna društva i javne vatrogasne postrojbe možemo pratiti i danas. Prije 5 godina počelo je skromno s 500 posjetitelja. Broj posjetitelja kontinuirano raste, pa danas muzej broji više od 2500 posjeta godišnje i uključuje se u velike manifestacije poput Špancirfesta i Noći muzeja. Grupe dolaze organizirano, ljudi povremeno i kapaju u manjim grupama, ali tu se najviše radi o organiziranim posjetima. Prvenstveno vrtići i škole s područja Varaždina, ali imamo dosta interesa iz drugih hrvatskih krajeva i susjedne Slovenije. Ono što razmišljamo u budućnosti napraviti jeste jedan projekat vatrogasnih vozila, vatrogasne opreme, malo veći projekt, jer naravno da ćemo razgovarati i sa našom ministarstvom kulture, da se sve to skupa zajedno proširi, ali naravno zajednički i sa gradom Varaždinom i sa Hrvatskom vatrogasna zajednica, svi skupa zajedno ćemo napraviti. Mi smo već do sada napravili, evo ovih dana smo dobili zaista od Ministarstva obrane jedan hangar gdje ćemo posložiti vozila stara koja prikupljamo i naravno to je jedan zalog da napravimo nešto što će biti na dobrobit svih vatrogasaca u Republici Hrvatskoj. Kako je na proslavi 5. rođendana muzeja naglasio glavni vatrogasni zapovjednik Tucaković, Varaždin i Varaždinska županija Koljevka su hrvatskog vatrogastva. Ja se ponosim jer ja sam počasni član dobrovoljnog vatrogasnog društva Varaždin i prije svega to je jedna velika čast koju ja imam kao glavni vatrogasni zapovjednik Republike Hrvatske, a grad Varaždin i vatrogasci, znači ovdje Varaždinske županije i danas sudjeluju na svim dislokacijama, oni su danas na području grada Šibenika, dislocirani, 10 ljudi je dolje i oni evo svakodnevno gase požar i zaista jedna velika hvala vatrogascima grada Varaždina i Varaždinske županije. Osim stalnog postava, u okviru rođendanske proslave održana je tradicionalna manifestacija Kako su požar gasili naši stari. Predstavili su se i najmlađi članovi 1. hrvatskog dobrovoljnog vatrogasnog zbora u Varaždinu, a vatrogasci javne vatrogasne postrojbe grada Varaždina posjetiteljima su demonstrirali gašenje požara. Za najmlađe je održana i prigodna likovna radionica.